Njena Bjelica šalje Ademija ispred sebe kao kapetana, ali će kapetan i koji doći zadnji ovoga trenutka. Dakle, Ramuzinovo sunce ide polako prema čelništima Saveza koji će to predati Arijanu Ademiju, velikom borcu Dinama i kapetanu koji, evo dakle, dolazi do još jednog velikog ostvarenja s ovom momčadi i ima pravo na još jednu dodatnu radost. Ispred zastave Dinama dolazi Ademi i ovoga trenutka trofej je u njegovim rukama. Dinamo može početi slaviti. Kruna je u Maksimiru nakon godinu dana predaha i slavlja Riječanja prošle sezone i u prvenstvu i u kupu. I evo Dinama, dakle, kao našeg predstavnika u Ligi prvaka. Vidjet ćemo kakva će biti ta momčad, tko će sve otići. Znate da je mladi Sosa već potpisao za Stuttgart, sve se glasnije govori da bi mogao otići i Ćorić pa i Benković u nekim kombinacijama. Pitanje je što će biti sa Sudanima, ali u svakom slučaju ne sumnjam da će Dinamo čelništvo složiti jednu respektabilnu momčad i da će pokušati na svaki način modri doći do Lige prvaka koja će biti bogatija nego ikada u povijesti i gdje će sasvim sigurno se isplatiti sve što ulože u momčad ako uspiju doći u to birano društvo 32 evropske momčade. To je ukupno gledajući, dakle, Dinamo 15. trofej Hrvatskog nogometnog kupa uz